Gavrani predstavljaju spot za pjesmu Ptica lutalica. Anto Beko ima navijački hit Igraj Hrvatska. Gazda na večeri Hrvatske tambure na Zagrebačkom Velesajmu. Garavi predstavljaju pjesmu Mala Garava. Najvažnija sporedna stvar na svijetu uskoro postaje glavna. Sredinom lipnja počinje Europsko nogometno prvenstvo, a za Vatrene će se ove godine navijati uz novi navijački hit Igraj Hrvatska. Volim to i osjećam da imam potrebu kako navijač ide i sam idem na nogometni stadion, ne podržavam našu reprezentaciju, tako sam i osjetio da bi trebali svako nešto napraviti jer su oni naši promotori, oni nama ovdje lijepu našu domovinu Hrvatsku prezentiraju cijelom svijetu, pa zašto ne bi mi evo mali neki dio od nas, pa Bogu dragom hvala, on će odlučiti hoće li to biti dobro ili neće biti dobro, ja se nadam da će to sve biti. Anto Beko pjesmom je prenio poruku podrške našim sportašima. Pjesmu je napisao Goran Žižak, poznatiji kao DJ Krmak, aranžirao Marko Gluhaković. Zanimljiv i dinamičan spot u kojem se pojavljuju hrvatske znamenitosti i simboli potpisuje Toni Lekić. Imamo tu malo i stariona, pa imamo malo tu i djece, pa imamo malo tu obiteljske priče, pa, ali i gledali smo nekako simbole bar da ubacimo. Evo, baricili smo trg u Zagrebu, Bana Jelačića, pa smo stavili Dubrovnik, pa smo stavili Vukovar, Vodotoranj. Imamo tu i Knin, naravno, gdje smo išli, to sam ja insistirao da snimamo na Kninskoj tvrđavi.
pa smo ubacili tako te stvari koje smatramo da su bitne za prezentaciju, za pokazivanje i svijetu lijepe naše domovine, jer ovo mi što imamo, to nema nigdje. Mala zemlja površinom i stanovništvom, no velika srcem i rezultatima u sportu. Ja sam njihova podrška šta god on naprave, mada mi smo nacija koja očekujemo uvijek više. Mi da budemo svjetski prvaci, mi ćemo opet očekivati zašto ne bi bile 3, 4, 5 puta. Ali ja se nadam, evo uz ovu i malu moju pjesmu koju smo napravili, ja i moji suradnici, nadam se da ćemo biti bar malo podrška našoj reprezentaciji. Ja sam uvijek rekao i opisao sam u svom videu da bi bio sretan kaki god i rezultat naprave, da su oni stvarno zaslužili, da mi ih stvarno dočekamo uvijek, ne samo jednom kad su došli iz Rusije, kad su osvojili se Euro, nego stalno da ih dočekamo. Jer to je, osjetili ste sami koliko tog zajedništva, to je cijela domovina bude u sklopu, svi su ljudi uz to. Priča se samo o tome, više se ne priča o nečem negativnom, priča se samo o nečem lijepom, a zašto nemo kad imamo Bogom dano lijepu zemlju, pa imamo sve to, onda moramo toga se držati. Zaljubljenici u tamburu i tamburašku glazbu početkom ljeta dolaze na svoje. Na Zagrebačkom Velesajmu 28. lipnja čeka ih večer hrvatske tambure, a glavne zvijezde su gazde. Osmišljeno je kao ne onakav jedan masovno sportski događaj kao što smo radili u Maloj dvorani Doma sportova, nego kao jedna gala večer gdje će se prosvirati opet sve najbolje što gazde sviraju. Neće to biti samo gazde, tu će biti i DJ podrška, tako da će biti cijela večer ispunjena sa glazbom. Koncertom u organizaciji Udruge branitelja Domovinskog rata Zagrebački Velesajam želi se otvoriti prostor hrvatskim tamburašima te približiti publici domaća glazba. Krenuli smo s gazdama pošto je večer hrvatske tamburice u Zagrebu, a gazde su dečki iz Markuševca, znači domaći dečki iz Zagreba. Upravo su ti dečki iz Markuševca zaslužni za tamburašku revoluciju. Prije više od 30 ljeća prvi su obukli kožne jakne, traperice i svirali rok na tamburama. Uvijek smo pokušavali nekakve eksperimente, znači miješanje tambure sa, recimo prije svega sa udaraljkama, dakle sa bubnjem, pa smo miješali tambure sa klavirom, sa stringsima, sa brasevima, sa nekim instrumentima s kojima se tambura do sada još nije miješala. Ne samo instrumentalnom smislu, nego i tematike pjesama i aranžmani i vrste pjesama itd. Večer hrvatske tambure donijeće brojne popularne melodije kojima gazde osvajaju publiku svih generacija. Od hitova Još i danas zamiriše trešnja i Zbogom za zbogom do Milijun poljubaca i Dekoltea. Ja obično pitam nekad na koncertima, je li ima neko da je bio na našim prvim koncertima, onda se jave neki sestra, evo mi smo bili, onda ih pitam kako zdravlje, ne? Uglavnom među publikom ima jako puno i mlađih ljudi, doslovce je nekakva smjena generacija. I sad su ti neki mladi ljudi opet ponovno počeli otkrivati neke pjesme koje smo mi davno već prije snimali. 28.6. veliki koncert gazde, ja bih tako rekao, jedan gala koncert ovdje u kongresnoj dvorani na Zagrebačkom Velesajmu. A ja sam još iz one stare škole, nađem riječi koje žene. Mala curo garava, baš ti je lipa rubina, baš milo šušti sokakom, dok plešeš sitnim korakom. U svoje tamne okice ti prospi sjajne šljokice i stavi broš od zlata, dukate oko vrata. Ej garava, jesi slobodna začaraš, ej garava,
plešeš, posle dobro spavaš, ej karavan. Imaš vremena za čadaš, ej karavan. Plešeš, posle lipo sanjaš. Karava, pazi kad čardaš zasvira, da ne bi s vrata padali ti tvoji sjajni dukati. Obraze svoje rumene, te male ruže crvene, nikada ne daj nikome, čuvaj ih samo za me. Ej, karavan, jesi slobodna začadaš, ej, karavan, plešeš poslije dobro spavaš, ej, karavan, imaš vremena začadaš, ej, karavan, plešeš, poslije lipo sanjaš. Na onu malu kapiju iznesi ladnu rakiju, nek noge same lete, prstima diraj pete. Iz onu malu avliju i prostri bijelu ponjavu, nek srce nebo dira, pusti da čadaš svira. Ej, karavan, jesi slobodna za čadaš, ej, karavan, plešeš, poslije dobro spavaš, ej, karavan, imaš vremena za čadaš, ej, karavan, plešeš, poslije lipo sanjaš, ej, karavan, jesi slobodna za čadaš, ej, karavan, plešeš, poslije dobro spavaš, ej, karavan, imaš vremena za čadaš, ej, karavan, plešeš, poslije lipo sanjaš.